Šormaz, dolazim iz Brčkog, rođen sam 7.6. 89. Klubove koje sam nastupao bili su prošle godine ekipa mladosti iz Brčkog, prije toga 2 godine u Švajcarskoj Ženeva, prije toga rumunski Bajamar, Vojvodina NS Seme, Mladi Rad, Novi Pazar, prije toga Budvanska Rivijera i ekipe iz Bosne i Hercegovine. Igram na poziciji tehničara. U Boli znam dosta toga, pošto sam se raspitivao prije nego što ću da dođem u ovaj klub. Naprimjer, Jovo Bijelavić i Ivić Mali su mi dosta pričali o ovome klubu, kako je lijepa atmosfera, kako je lijepo mjesto i dobro se radi. Kaštelima nisam još toliko upoznat, ali eto, upoznat ću se kad budemo ovdje. Očekivati sigurno možete od mene, kao i do sada što sam, da se borim i da probamo zajedno da opet vratimo tu titulu u Kaštel. Poruka navijačima da će sigurno ostaviti svoje srce na terenu.